ovo će biti jedan jako brzi outfit jer imam cijeli komplet. Idem u lov na silikon, pločice, fuge. Imam ove lovačke hlače na sebi, oblačim opet šoksice. A mene to mami jebano ugasi svijetlo. Znam što ću s ovim. Jer mislim da nemam ni jednu viška bijelu špigetu koju bi mogla zavezati umjesto remena. Moraš se snaći, kad nemaš izbora moraš se snaći. Ne znam što da drugo kažem. Kosa ova ja bi nazvala mirna kosa, zahtjeva divnu kosu. Outfit. Ide gornji dio ovog. Naočale su ove. To je to. Moram vidjeti samo hoću torbu neku staviti ili ne. Stavit ću ovu torbu. To je to, gotova sam. Pusa, bye.